Drage moje ribe, dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Vreme je za vaš tarotskop za sljedeću nedelju. Pa da zajedno pogledamo ribe, kakve to poruke i energije, nadamo se odlične, imamo za vas za sljedeću nedelju. I kao što znate već ribe, ovo su kolektivna generalna čitanja. Nažalost, neće da bude ovo čitanje za svaku ribu koja bude gledala ovaj video. Ako ne bude ovo vaša priča ili barem neka poruka u ovom čitanju za vas, onda molim vas, pogledajte video za vaš podznak i mjesec, ako znate u kom su znaku, možda tamo nešto bude za vas. I ako neko slučajno špijunira, kako ja to uvek kažem, za partnera ribu, da znate, mogu uloge biti zamenjene, ali ne mora da bude. Vi ćete već tačno da znate i prepoznate ko je ko i ko je šta uradio u vašem slučaju. Uvek mogu biti uloge zamenjene, da mi to znate u ovim čitanjima. Šta je ovo neko nervozan ovde vani, Bože sveti, lego na ovo sirenu. Ajde da vidimo, šta se ovdje dešava? O, svet, o, bome, nešto mnogo bitno za vas ćete konačno da završite uspešno. Nešto mnogo bitno. Nešto, znači, za šta ste se mnogo trudili, dugo se ovo nešto vuklo, ali konačno, znači, definitivno kraj toga i bit ćete jako zadovoljni i srećni sa rezultatom. Za neka od vas čak možda ste okončali vezu, prijateljstvo, znači promenili posao, karijeru, ali ako je to vaš slučaj, uradili ste to za vaše najviše dobro, pošto vas čeka nešto, znači, mnogo bolje. Definitivno već možda ste pronašli novog partnera, novi posao, znači nešto što vas je sputavalo, kao da ono, konačno znate da je bilo vreme i ponosni ste na sebe što ste to, znači, ostavili iza sebe. Za ostale ribe, znači, ovo vrlo moguće, ako je ovo vezano za posao, karijeru, veliki uspeh. Ovo je, znači, baš možda je i ima da proslavite taj uspeh, znači, možda konačno neko diplomirao ovdje, znači, možda bude nešto i tako u tom smislu. Nešto mnogo bitno važno za vas, čak možda, znači, ovdje preselenje, možda, znači, ko što sam rekla, da promenite posao, muža, ženu, isto tako, znači, partnera za neke od vas. Isto tako riba, znači, vrlo moguće ovdje početak zajedničkog života, evo takve vrste promene ovdje, znači, definitivno, ali nešto mnogo dobro. Vi koji ste imali neku situaciju neizvjesno, nešto bitno, baš za vaš život, opstanak čak može da bude, znači, da tako kažem. Konačno, znači, ovo da znate na čemu ste, konačno da se to završi i bit ćete jako zadovoljni sa rezultatom. Što imamo još ovdje? Za neke ribe, isto tako da ne zaboravim, vrlo moguće neko putovanje vas čeka. Možda sada planirate neko putovanje, nešto, znači, gdje ćete baš lepo da se provedete, možda nešto skuplje, isto tako, znači, 9 štapa imamo ovdje, da, lekcija je ovdje savladana. Evo imamo ovdje pun mjesec i u ponedjeljak imamo pun mjesec u Blizancima. Očekujte oko ovog punog mjeseca definitivno da se stavi tačka na nešto i da budete jako zadovoljni posle toga, srećni. Wow, ovo je jako dobro. Evo 10 novčića, što se ovdje dešava, neki novac ovdje, ha? Možda neko nasljedstvo, znači, pa da se završi konačno to i da budete jako zadovoljni. Vi koji, ako je ovo vezano za posao, karijer, znači, vrlo moguće isto tako novac, veliki novac, uspeh, jesam ja to i rekla, i evo ga, 10 novčića. Za ostale vrlo moguće i neka familijarna situacija ovdje, znači, za neke od vas. 7 pehara, evo, znači, šta je ovo, zvezda, aha, evo, neki cilj će da vam se ispuni, pošto sam rekla, definitivno, mnogo nešto bitno za vas. Što ima ovdje? Pravda. Za neke od vas, jeste to imali možda i neki sudski spor, vrlo moguće, znači, ovdje, pa čekate sada odluku suda. Isto tako, za neke od vas u toku je razvod, vrlo moguće. Imamo, ovo je, znači, velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za Vagu. Kako bilo, pravda će da ovdje pobedi, ništa vi ne brinite, ok, ali imali ste neki stres, strah. 5 pehara, da, neko vas je ovdje razočarao, definitivno, znači, ovdje, ništa ovdje nije iskupljeno. Vidjet ćete vi, znači, aha, 3 novčića, kompromis, da, kompromis će da bude postignut ovdje, dogovor će da bude sklopljen, znači pregovarajte, ok, bit će ovo da je ovo znači nešto, ima da zaključite nešto jako, jako dobro, čak vi koji možda vam je ponuđen novi posao, bolje radno mjesto, pozicija, znači vrlo moguće da prva plata ono da vam bude ponuđena pa nećete baš biti zadovoljni, ili vi koji imate neko suđenje za novac, nasljedstvo, šta god da jeste, znači podela imovine, ako je u toku razvod, znači isto tako tražite više, vrlo moguće, znači prva ponuda će da bude mala, ono, neko će vrlo moguće pokušavati ono da vas znate, da manje nego što treba, znači na neki način da vas ošteti, tražite više i bit ćete i više nego zadovoljni, ok, wow. Ako je ovo vezano za ljubav, znači vrlo moguće da, ako je ovo neobavezna veza da kažem, vrlo moguće znači da je neko ovdje nije bio spreman na ozbiljnu vezu sa vama, zavlačio vas, znači tretirao kao opciju, a vi želite brak. Vi želite, znači, porodicu, vi želite familiju, vi želite, znači, decu, tražite više. Nemojte, znači, da pristanete na mrvice, ok? Možete da imate sve. Znači, definitivno, ajmo. I tada imamo ovdje 9 štapa. Tražite više. Znači, kao da, za što god je ovo vezano, posao, karijeru, privatno, znači, čak neka familijarna situacija, bilo šta, ovdje osjećam, ili se ovo već desilo ili će da se desi, neko će da vam predloži neku ponudu, znači koja će da bude manja, nije dovoljno dobra za vas i bit ćete razočarani, šta je ovo, to je sve što mi nudiš, to je sve što mi pripada, to je sve što ću da dobijem, znači ne, tražite više i dobit ćete više. Upravo tako, tražite više i dobit ćete više, ok? Wow, ajmo, da vidimo pravda. Aha, čika hremet ili ti pustinjak imamo ovdje devicu, aha, pa kralj novčića imamo ovdje, jarac, devica, bik i kraljica štapa. Aha, kraljica štapa je sigurna u sebe. Kraljica štapa, nema problem da pregovara, da traži više, zahtjeva više, znači za sebe, da se izbori za sebe, pošto zna koliko vredi, ona je samopouzdana, znači samouverena, nema problem da priča, pregovara, definitivno, znači budite mudri ovdje, ok, što imamo još ovdje, kraljica pehara, šta je ovo dve kraljice i jedan kralj, ha, jer to imamo za neko od vas i neka tajna veza, ili neko nekome puni glavu, daje savete, protiv vas naravno, znači, ali imamo i tu situaciju, neka drugarica, znači sestra, majka, čerka, vrlo, vrlo moguće, znači čak vi koji ste u braku, vrlo moguće da je ta situacija ovdje. Ajmo dalje, 5 pehara. Blizanački plamen imamo ovdje, znači ovo je bonus u ovom deku. Ova karta. Za nekad vas ovo jeste blizanački plamen konekcija. Za ostale, znači ovo je neka osoba, ovo se, cijela ova situacija tiče se neke osobe koja vam je mnogo važna. Da vidimo što i soulmates, evo ja sam upravo rekla tako. Aha, 10 mačeva. Ovdje neko vas je mnogo razočarao. Patite. Ovdje se je nešto izdešavalo. Što se ovdje dešava? Opet imamo situaciju za vas koji imate, da kažem, malo veću decu. Jer ta situacija ovdje, vidite da je vaše dete sa nekim partnerom koji im reže krila. I znači, jako ste nezadovoljni zbog toga, pošto imali ste taj razgovor, znači, sa vašom čerkom ili sinom i bilo je čak kontraproduktivno. I jako, jako, znači, ovdje ste se razočarali u vezi toga. Ili ako je ovo vaša sestra, može da bude sestra, brat, znači drugarica, to sam sada ovdje osjetila. Neko ovdje ima neku osobu, ili vi koji ste u braku, duše moje, znači isto tako, vrlo moguće da brat, sestra, majka, čerka iz prošle veze, znači dete, znači da puni glavu vama ili vašem partneru i da je to ovdje izazov i problem. Neko ima loš uticaj protiv vas, znači ovdje se nešto dešava i priča. 5 pehara, evo 5 pehara i 5 pehara. Da, neko vas je mnogo razočarao. Uzmite kako rezonuje sa vašom situacijom. Ajmo dalje. 3 novčića. Aha, imamo ovdje znači i strelca. I Bože sveti, strelac je imao ovdje na istom mjestu, znači u ovom čitanju ove nedelje, ovu kartu. Možda znači imate posla sa streljcem ili imate vi negdje u natalu podznak mjesec Venera u strelcu. Ako imate nekog strelca u vašem okruženju, vrlo moguće da u vezi cele ove situacije da može znači da vam da neki savjet koji će da vam bude baš koristan. Ovo je sad bilo nešto specifično. Ok, vi već znate ako je ovo bilo za vas. Aha, vidite, znači, neko bi ovdje da se svađa. Šta je ovo? Pa koliko ljudi ovdje ima? Ja vam kažem, ovdje vrlo moguće, znači za koja god ovo jeste. Sve sam već rekla, ovo je samo potvrda. Znači, ovdje definitivno postoji neka treća energija. Znači, koja vrši negativni uticaj na vas, na vašu osobu, kogod ta vaša osoba bila. Rekla sam, može da bude ljubavni partner, može da bude i bilo ko, ok? I zbog toga se ovo sve dešava, aha, evo, znači pozitivne vesti, čak možda neko putovanje, ja sam rekla, vas čeka isto tako. Vi koji putujete, vrlo moguće u neke toplije krajeve, vrlo, vrlo moguće, znači, da ovdje neko reši, znači, da otputuje uskoro, znači, pa pravite planove za to, nešto neočekivano, ono, znate kad doneseš tu odluku pa ideš, ono, vrlo, vrlo moguće, ovo sad nešto specifično. Za ostale, znači, očekujte mnogo komunikacije, razgovora, sastanaka, ali ovo je jako pozitivna energija, da znate, isto tako, znači, vatrena energija, možda imate posla sa nekim vatrenim znakom, ovan, lav, strelac. Ajmo ove. Aha, vazdušna energija, znači imamo ovdje vaga, blizanac, vodolija, možda imate posla sa nekim vazdušnim znakom, ali evo komunikacija, misli, razmišljajte pozitivno, ok, fokusirajte se na rezultat, a ne na strah ovdje. I znači, što sam rekla, tražite, evo ovdje je ovo ključ, tražite više, dobit ćete više, znači definitivno, ili ako treba da imate taj razgovor, znači, sa tom nekom osobom obavite opet taj razgovor. To sam sad ovdje osjetila, ok? Da vidimo što je ovdje. Aha, solar plexus chakra imamo ovdje. Wisdom of fire, desire, passion. Koliko ovdje imamo vatrene energije? Ha, možda imate stvarno posla sa nekim vatrenim znakom. Pogotovo strelca imamo ovdje, znači... Ako je ovo ljubavno čitanje, bome je ovo jako strastvena veza u pitanju. Imamo ovdje koliko znakova kod vas ovdje. Ja, samo sve znakovi ovdje. Vodolija, škorpija, bik, lav. Jao, ajmo posao, novac, karijera, da vidimo šta kažem. Burnt out, take a small break. Jako ste umorni, premoreni od obaveza, od stresa, od svega. Pogotovo vi koji radite za sebe, znači, ali ne mora da uopšte sada, znači, naspavajte se duše moje, napunite baterije, znači, uradite nešto lepo za sebe, možda masaža, možda ono, jedan dan da ne radiš ništa, jednostavno, evo, sada ide vikend, tako da, evo, znači, barem za ovaj vikend odmorite, ok? Ovdje je neko previše umoran, pod stresom, znači, previše posla, obaveza je bilo ovdje, stresa, pre svega. Ili je to možda vaš partner. Setting yourself up for failure. Ako ne odmorite, neće biti dobro. Znači, pošto nećete biti produktivni, vrlo moguće neku grešku da napravite. Odmorite. Neće to da se desi ako odmorite, ok? Pošto vrlo moguće, znači, nešto impulsivno da donesete neku odluku, da ne poslušate svoju intuiciju, znači, i da napravite neku grešku, ok? Odmorite, znači, kada čovjek odmoran, drugačije razmišlja, tako da, ok, za koga god je ovo sada bilo, vi već znate ako ste umorni, premorani. Move in silence, isto tako, svoje, pogotovo poslovne planove, znači ne pričajte nikome, radite svoje, imate svoj plan, cilj, fokus, radite svoj posao i pokažite, a ne pričajte, ok, je ovdje savjet za vas. Ajmo, ljubav, amore, da vidimo šta kaže, Jao, medu ispod ovde. Znači imamo ovde, neko će da se izvine, da znate, očekujte izvinjenje, definitivno. Owns you an explanation, confessions, owning up. Ako vam neko, znači, duguje objašnjenje, izvinjenje, evo, da znate, stiže. Ili možda vi treba nekome da se izvinete, vi već znate kako rezonuje sa vašim situacijom. Confused heart, da, imamo ovdje, što se ovdje dešava? Ovdje je neka konfuzna situacija, znači definitivno neizvesna situacija, evo, ja sam pre rekla, razgovor je ovdje ključ, ok? I što imamo ovdje? Temptation, iskušenje, seduction, lead on interference, easily distracted imamo ovdje. Šta se ovdje dešava? Kao da ne možete da se fokusirate na posao, na obaveze, pošto razmišljate o nekoj drugoj situaciji, neko iskušenje ovdje postoji. Što se ovdje dešava? Vi već znate ako je ovo za vas bilo ribe. To je to što ja imam za vas, ja se nadam da će ovo nekome da pomogne, uživajte i naravno nemojte da mi zaboravite, Good Vibes only, ljubim vas.